gospodo, sve vas najljepše pozdravljam Ministarstvo unutarnjih poslova na današnjem sastanku za koji mislim da je bio vrlo konstruktivan. Dogovorili smo se prije svega oko jedne najvažnije točke, a to da ćemo zajedno sa UEFA-om napraviti evaluaciju o točnom stanju što u Republici Hrvatskoj imamo po pitanju i zakonodavnog okvira, ali jednako tako i svih ostalih elemenata vezano za sprečavanje nasilja na nogometnim stadionima. Što se tiče Vlade Republike Hrvatske i naše posvećenosti tome da to spriječimo, mi smo rado prihvatili takav korak UEFA. Vjerujemo da zajedno sa Hrvatskim nogometnim savezom, sa svim relevantnim institucijama i ministarstvima u Republici Hrvatskoj smo spremni, ono što smo i danas na sastanku mogli zaključiti, da nije problem u zakonu, problem je implementacije. Iz tog razloga ćemo mi zajednički, napraviti tu evaluaciju zajedno sa EFOM. Kad snimimo to zajedničko stanje, posebno oko licenciranja klubova, onda ćemo moći napraviti konkretne mjere kroz naše nacionalno tijelo za sprečavanje borbe protiv nasilja na stadionu. Ja se još jednom zahvaljujem svim koji su bili danas na današnjem sastanku, vrlo konstruktivno smo razgovarali i vjerujem da će i Ministarstvo unutarnjih poslova dati značajan obol u realizaciji zajedničkog akcijskog plana na sprečavanju nereda na stadionima, prije svega na nogometu, ali mora reći i na drugim sportskim borilištima. Evo toliko s moje strane. Hvala. Dobar dan svima. Evo, mogu sa zadovoljstvom kao ministar znanosti, obrazovanja i sporta reći da smo imali vrlo konstruktivan razgovor sa predstavnicima UEFA, predstavnicima Hrvatskog nogometnog saveza. I ono što posebno želim naglasiti, da je delegacija UEFA došla ne kao tutor, nego kao partner. Naš je razgovor protekao u partnerskom ozračju, gdje smo zajednički zaključili da samo zajedničkim pristupom, gdje svaka strana odrađuje svoj dio posla, ali uz koordinaciju nacionalnog tijela za sprečavanje nasilja na stadionima koji smo osnovali, možemo očekivati da ostvarimo zajednički cilj. A naš zajednički cilj, oba ministarstva, Hrvatske vlade, UEFA, Hrvatskog nogometnog saveza, je da uz to što su naši nogometaši, naši najbolji ambasadori u sportskom svijetu, jednako tako i naši navijači budu ambasadori Hrvatske gdje god se bude igrao nogomet. Prema tome, naš partnerski odnos sigurno će rezultirati da u periodu koji je pred nama ostvarimo još bolje rezultate i na sportskom planu, ali i u logistici u cilju stvaranja preduvjeta da na stadionima uživaju svi u sportskom ozračju i u igrama kako naših nogometaša, tako i svih gostujućih ekipa. Uvjeren sam da ono što sam rekao prije nekoliko dana, da će delegacija UEFA u svojim zaključcima izreći pohvale za sve ono što je hrvatska vlada zajedno sa Hrvatskim nogometnim savezom učinila do sada u cilju osiguravanja onoga što je i cilj Michela Platinija i UEFA, a to je sprečavanje huliganizma, rasizma, nacionalizma, svih oblika vrijeđanja na stadionima, osiguravanje financijskog fair playa i sprečavanje ilegalnog klađenja i namještanje rezultata. To su i naši ciljevi i zajednički idemo u tom smjeru. Hvala lijepo. So, Minister said practically everything about this today meeting and approach what we have and what we will have in the future. Ministri su rekli sve o sastanku i sve ono što će se dogoditi u budućnosti. What I would like to stress is that I have a very good feeling from this meeting. We showed a really positive attitude from all stakeholders. Ono što bih želio naglasiti je da im jako dobro osjeća se da nakon što ovaj sastanak završio, pokazali smo pozitivan stav svih dionika. And it was already stressed by Mr. Minister that we are here not as a control body, but Croatia is one of the most penalized countries in the football world. And we are here to prevent and discuss how to prevent this situation in future. I kao što su već ministri naglasili, ja nismo ovdje zapravo kao jedno kontrolno tijelo, već s obzirom na činjenicu da je Hrvatska jedna od najkažnjavanijih zemalja, ovdje smo da spriječimo taj problem.
UEFA has an excellent cooperation with the Croatian Football Federation. We trust to the president and his colleagues in the federation, and after this meeting I'm sure that we can excellent cooperate and trust to the Croatian state authorities. Mi imamo, UEFA ima izvrsnu suradnju sa Hrvatskim nogometnim savezom. Mi imamo puno povjerenje u predsjednika i u njegove kolege, a nadam se da ćemo nakon ovog sastanka imati izvrsnu suradnju i sa državnim tijelom. And finally, I would also stress that UEFA is ready to cooperate, to consult, to assist in each activities which target is to improve the situation in Croatian football, here in Croatia and also in Europe. I moram naglasiti da je UEFA spremna na suradnju, na pomoć i na savjetovanje, čiji je cilj, znači sve one aktivnosti usmjerene na poboljšanje situacije. Hvala. Dragi prijatelji, zahvalio bih se u ime Hrvatskog nogometnog saveza, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Republici, Vlade Republike Hrvatske i Ministarstvo znanosti i sporta. Mogu reći da sam presretan baš zbog toga što nogomet se igra samo s jednom loptom. Mislim da ovo jedinstvo danas koje je pokazalo je sastanak koji svi sudionici žele da vam pokažu i dokažu da zaista nogomet se samo može igrati s jednom loptom i zbog toga je pobjeda nogometa. U ovom trenutku želim reći da smo zabrinuti u Hrvatskom nogometnom savezu jer smo 9. na FIFA-inoj rang listi, a prvi smo po plaćanju kazni. Koliko smo mogli samo napraviti umjetnih terena, nogometnih stadiona i napraviti tu infrastrukturu. A i ovo je jedan početak i ovo mogu najaviti jednu laganu kandidaturu za 2020. da jedan grad iz Hrvatske može biti ponosan na nacionalni stadion. Hvala lijepo. Hvala vam lijepo.